Međutim, rekao bih reći dvije ove propasti vještačenja u slučaju protiv Todorića, odnosno progona Todorića. Jer ako nekog želiš suditi i strpati u zatvor, trebaš imati dokaze, tu treba biti nekakva procedura. Ja s Todorićem, mislim, sreo sam ga par puta, dakle nemam ga razloga stvarno niti braniti, niti napadat, ali to kako su ga tretirali od početka, to je bila obična seljačka hajka. Dobro, uzet mu je te Agrokor, ok, vraćeni su nekakvi dugovi dobavljačima, to pozdravljam, drago mi je radi ljudi koji su dobili novac. Ja znam da ima dosta ljudi koji Todorića ne mogu na crtanog vidjeti. Možda i njegov stil i način obhvaćanja prema ljudima tome doprinjeo, međutim, koliko je sad godina prošla od kad je ta velika afera puknula i kad je on proglašen državnim neprijateljem kod John Dillinger? Šta se dogodilo u tih 6 godina? 6 godina je prošlo. Dakle, propada zbog nemara, hoštapleraja, idiotizma, ti predmeti samo propadaju. A ovaj zadnji slučaj koji sam nagovijestio prije malo vremena kad sam govorio o apsolutnoj materijalnoj, moralnoj, kaznenoj neodgovornosti DORH-a za postupke i posljedice postupaka i rezultate rada, vidimo sada, dakle, da je vještačenje koje je DORH naručio od konzultanata koji su za to bili kontraindicirani, koji to nisu smjeli raditi. Na to je ulupano preko 1 milijun eura. Ko će vratiti taj novac? Naime, cijelo vrijeme se znalo ko su ti ljudi. Sad znamo, mi ranije, tko je doveo tog konzultanta. Kakva je veza sa Borg grupom? Ko je čiji prijatelj? Gdje ti ljudi sad rade? Ajmo, DORH, idemo. Idemo nešto napraviti. Dakle, to je zavjera. Propalo je preko 1 milijun eura, Todorić je slobodan. U ovom trenutku nema vještačenja protiv njega. Prošlo je 6 godina. Ko je sad od tih huškača odgovoran za to? Ali ne. Mi imamo zakon o odvjetništvu koji je staljinizam na steroidima, gdje u članku 6 stoji da kogod bude slučajno sanjao nešto protiv DORH-a, a to se nekakvim elektromagnetskim valovima zabilježi u nekakvom zen centru, da će biti uhapšen. Ne smiješ ništa reći protiv DORH-a. Pogledajte članak 6 zakona o odvjetništvu, on je na snazi. I ponekad se ta gospoda i ta dama se vole pozvati na to da se ne smije vršiti pritisak. Ne smije se zinut. Ne smije se jezik u zatvorenoj usnoj šupljini pomaknuti. Dakle, ne smiješ im ništa prigovoriti po tom zakonu. To zaista stoji u zakonu. Taj zakon treba hitno izbrisati. I moraju biti otvoreni i podložni kritici i prozivci kao svaki drugi javni djelatnik. Imaju tajne postupke, ne smiješ pisnuti o tome, Plenković prijeti progonom, ljudi koji iz istrage daju neke dokumente, ako to nisu njegovi ljudi, ako to nije pod kontrolom, imaš potpuni embargo na bilo kakav komentar rada državnog odvjetništva i onda ovo, šta je ovo? Dakle, taj konzultant iz KPMG-a, kojeg su lažno prikazali i svjesno lažno prikazali da je radio u poljskom KPMG-u, a ovdje u Zagrebu ga zna svaki trafikant. Oni nisu smjeli raditi taj posao. Netko je odlučio da se izgube godine, baci novac. Je li to isto zabranjeno reći? Hoće mi neko prijetiti optužnicom možda? Jer to gospođa Šipek, dakle privatna Plenkovićeva državna tužiteljica, može. Ona je naime...